vijestima iz Svete zemlje. Povodom 600. obljetnice uspostave komisarijata Svete zemlje, kustod Svete zemlje fra Francesco Paton predslavio je svetu misu u Bazilici Svetoga groba u Jeruzalemu. Tom prigodom kustod se zahvalio svim povjerenicima i dobročiniteljima diljem svijeta. Diljem svijeta i u svetoj zemlji blagdanom pepelnice započelo je sveto korizmeno vrijeme od 40 dana, koje poziva na dublje promišljanje, promjenu srca i prihvaćanje pravih istinskih vrijednosti. Maronitski kršćani proslavili su blagdan svog utemeljitelja svetog Marona, sirijsko-kršćanskog redovnika, svetom misom koju je predvodio otac Dueihi, patrijarhalni vikar Maronitske crkve u Jeruzalemu. Svetoj misi nazočili su predstavnici civilnih vlasti i vjerskih zajednica. Putujemo u Cezareju Filipovu, danas poznatu pod nazivom Banias. Riječ je o povijesnom poznatom mjestu koje je bogato prirodnim ljepotama. Krajem prošlog tjedna Jeruzalem se probudio pod snijegom. Snijeg koji ovdje godinama nije padao dao je drugačiji izgled gradu na veliku radost djece i odraslih. U Jeruzalemu su se u Bazilici Svetoga groba, poznatoj i kao crkvi uskrsnuća, oglasila zvona, pozivajući sve na dan molitve za svetu zemlju. Proslava koja se održava u svetištu pokraj Svetoga groba bogata je značenjem. Uz kustoda svete zemlje, fra Francesca Patona, braća Franjevci i monsignor Leopoldo Girelli, apostolski delegat za Jeruzalem, zahvalili su gospodinu na 600. obljetnici od uspostave komisarijata svete zemlje, kojeg je 14. veljače 1421. godine utemeljio papa Martin V. bulom Hisque pro Ecclesiasticarum. Kustod Svete zemlje uputio je riječi zahvalnosti svim povjerenicima koji odano vrše svoju službu, te svima koji su poticali na misije još od vremena svetog Franje Asiškoga. I danas je to vidljivo zahvaljujući papi Franji i kardinalu Sandriju, prefektu kongregacije za istočne crkve. Fra Francesco Paton je u Bazilici Svetoga groba rekao: "Ovo je mjesto prvo koje nam je povjereno, međutim naša prisutnost također je prisutnost onih koji žive i njeguju izvorno i temeljno svjedočenje cijele crkve. Isus raspeti je uskrsnuo kao što je predvidio. Ovom prilikom želimo moliti s vjerom u srcima," nastavio je kustod, "za sve dobročinitelje i vjernike koji u svim dijelovima svijeta vode brigu o potrebama svete zemlje. Molimo i za prestanak pandemije." Na kraju svete mise, fra Marcello Cicchinelli, voditelj ureda za koordinaciju povjerenika svete zemlje, pročitao je poruku kardinala Sandrija. Nazočnima je pokazana bula pape Martina V. Hisque pro Ecclesiasticarum. Apostolski delegat monsignor Leopoldo Girelli pročitao je rukom napisano pismo koje je papa Franjo poslao kustodu. Ono glasi: "Nakon svih ovih stoljeća, misija povjerenika uvijek je relevantna. Podržati, promovirati i poboljšati misiju kustodije svete zemlje, omogućujući pritom crkvene, duhovne i karitativne veze kojima je središnja točka zemlja u kojoj Isus živio. Podržavam i blagoslivljam ovu dragocjenu službu i nadam se da će ona sve više biti sjeme bratstva." Kardinal Sandri je u svom obraćanju 2018. godine na 4. kongresu povjerenika održanom u Jeruzalemu poručio: "Sveta mjesta uvijek su bila glavna briga papa kroz povijest. Djelovanje povjerenika usko je povezano s identitetom svakog kršćanina bez obzira na njegovo podrijetlo ili prebivalište." Kardinal Sandri je potom nastavio: "Ovim putem izražavam svoju zahvalnost na dragocjenoj službi i potičem sve vas da nastavite bez umora ili napora i dalje činiti dobro. Neka u svima vama živi glas našeg Oca, u svima onima koji nastavljaju slijediti put apostola Pavla i dopuštaju ostvarenje poslanja koje je gospodin povjerio i potvrdio svetom Petru i siromahu iz Asiza te braći Franjevcima." Na kongresu povjerenika iste 2018. fra Michael Perry, generalni ministar reda manje braće, izrazio je zahvalnost za ono što se smatra duhovnim blagom franjevačkih misija. Fra Perry je rekao:
Naša glavna zadaća u Svetoj zemlji jest navještati živu prisutnost Isusa Krista s ljubavlju. Važno je istaknuti da su ovu misiju nekoliko puta obnavljali različiti pape, ali ono što je još važnije jest prisjetiti se da sveta mjesta uvijek imaju nešto za poručiti i ispričati čitavom čovječanstvu. Preporučam svima, muškarcima i ženama koji surađuju s povjerenicima, da budu oaze molitve, nade i bratstva. Zahvaljujem još jednom braći Franjevcima koji rade u komesarijatima i svim fratrima koji služe u Svetoj zemlji. Znajte da niste sami. Čitav red je prisutan i moli se s vama. Zajedno smo i Krist je prisutan. Zahvalimo Bogu i u ovim teškim trenucima za njegovu ljubav i njegovu prisutnost u našem životu i u našem svijetu. Certamente da questo luogo santo che iz ovog svetog mjesta, koje je najvažnije, najsvetije za sve nas kršćane, dolazi i Gospodinov blagoslov. Blagoslov uskrsne poruke da je uskrsli Krist jači i od našega grijeha i smrti. Uskrsli Krist je onaj koji nam daje nadu, pomaže nam gledati naprijed i onaj koji nas potiče da postanemo svjedoci ove novosti, jedine istinske novosti u povijesti koju je on donio. Katolici diljem svijeta proslavili su 17. veljače blagdan pepelnice. Na čistu srijedu rano ujutro u bazilici Svetoga groba svećenik je posuo kršćane pepelom uz riječi: spomeni se čovječe da si prah i u prah ćeš se pretvoriti, ili obratite se i vjerujte evanđelju. Il tempo quaresimale è un invito forte. Vrijeme korizme snažan je poziv da uronimo u misterij smrti i uskrsnuća. Napokon, temeljna dimenzija korizme je krsna dimenzija, a upravo je ona uronjena u smrti i uskrsnuće Gospodina Isusa. U svojoj propovjedi Monsignor Peroni je rekao: prečesto se oslanjamo na vlastiti i tuđi sud, koji je gotovo uvijek nemilosrdan i okrutan. Živjeti zaokupljen pogledom drugih nije ispravan stav. Gospodinov je učenik pozvan da neprestano živi pod pogledom Boga Oca, pogledom koji je zahtjevan, ali oslobađajući, istinski i milosrdan. Korizma je vrijeme pokore i unutarnje obnove, promjene, ali i vrijeme nade. Uskrs se uvijek i nužno odnosi na nadu, jer uskrsnuće donosi pobjedu i nadu. Korizma je vrijeme priprave za Uskrs, za najveći kršćanski blagdan. Kršćani diljem svijeta, pa tako i u Svetoj zemlji, nadaju se boljim danima do Uskrsa. Ormai sappiamo le notizie, le vaccinazioni. Pratimo vijesti, vidimo kako se ljudi cijepe, poznajemo bolesnike koji zahvaljuju Bogu na ozdravljenju, pa već vidimo svjetlost i vjerujemo da će nastupiti bolje vrijeme. Na ovogodišnjim svetim misama možda neće biti prisutni svi koji žele doći, ali u usporedbi s prošlom godinom sigurno će biti veći broj vjernika. Međutim, sigurnosne mjere ostaće sve dok napokon ne otpjevamo pjesmu pobjede protiv ovog virusa. Maronitska crkva u Jeruzalemu proslavila je 14. veljače blagdan Svetog Marona u nazočnosti nekolicine vjernika, pridržavajući se preventivnih mjera uslijed pandemije. Pozivam sve da se cijepe protiv koronavirusa kako bi se suprotstavili njegovom širenju, jer ne možemo prevladati ovu pandemiju ako nismo svi jedinstveni u primanju cjepiva. Molimo zagovor naše majke, Djevice Marije, Svetog Marona i svih svetih kod našeg Gospodina kako bismo primili milost. Svečanu svetu misu predstavio je veličasni Duihi, patrijarhalni vikar Maronitske crkve u Jeruzalemu, uz koncelebraciju monsignora Leopolda Girelija, apostolskog delegata za Jeruzalem i dvojice svećenika. Svetoj misi nazočio je i generalni konzul Francuske u Jeruzalemu te nekoliko župljana. Ana Maruni šahsijan, yani ukbertka Maruni. Odrastao sam u Libanonu i jako volim svoju crkvu. Kad ponekad posjetim Maronitsku misu, razmišljam o tome kako možemo povećati sudjelovanje ljudi u našoj latinskoj misiji. Zaista možemo puno toga naučiti. Sveti Maron zauzima posebno mjesto u srcima Maronita i u svetom gradu Jeruzalemu.
Došla sam iz inozemstva kako bih proslavila ovaj dan s mojim roditeljima. Naime, odrasla sam unutar zidina ovog maronitskog samostana. Sveti Maron mi puno znači i molimo danas njegov zagovor i zaštitu kod gospodina. U svojoj homiliji velečasni Dueihi podsjetio je kako Maronitska crkva nosi ime po svom utemeljitelju Svetom Maronu, pustinjaku koji je živio u Siriji u 4. stoljeću. Istaknuo je kako crkva slijedi sirijski antiohijski obred uvijek u zajedništvu s Rimom. Monsignor Leopoldo Girelli je na kraju svete mise blagoslovio sve vjernike. Po završetku svete mise uslijedila je okrijepa i druženje u dvorištu crkve. Slikom smo u Cezareji Filipovoj. Prekrasna priroda oduzima dah. Cezareja Filipova nalazi se u podnožju planine Hermon. Herod Filip, koji je vladao ovim područjem, izgradio je grad ovdje u čast Cezara, svojeg cara. Grad se prije zvao Paneas, a danas se zove Banias, kao i Cezareja Filipova. Prema predaji, ovdje je živjela žena koja je krvarila, a Isus ju je ozdravio, te je sam prolazio ovdje. Cezareja di Filippo si trova ai piedi del monte Hermon. Cezareja Filipova nalazi se u podnožju planine Hermon, visoke planine na kojoj uvijek ima snijega. Upravo ondje postoji mjesto gdje su stari Grci vršili iskopavanja, sa špiljom posvećenom bogu Panu, bogu vegetacije. Uz nju se nalazio izvor, jedan od izvora rijeke Jordan. Kiša i snijeg infiltriraju se u planinu i izlaze kao izvori rijeke Jordan. Voda dolazi iz padina južno od planine Hermon i sjeverno od Golana. Najveći vodopad u mjestu je vodopad Banias, koji je visok 10 metara. Još jedna turistička atrakcija je staza kojom se može hodati uskim bazaltnim prolazom preko vode. Osim bistre vode, Cezareja Filipova ima i prekrasnu vegetaciju. Ovdje su i stabla poput orientalne platane, koja doseže 15 metara visine, kao i raznoliko cvijeće i voćke. Cezareja Filipova također je poznata kao Banias. Nakon osvajanja Aleksandra Velikog 332. godine prije Krista, grčka kultura proširila se na istok i stigla u ovu regiju, gdje je sagrađen hram boga Pana. Pan je prema mitologiji živio u prirodi, pa otuda i naziv Paneas, na arapskom Banias. Međutim, krajem 1. stoljeća prije Krista, Rimljani su je pripojili vladavini Heroda Velikog. Eli Herod el Grande edificato un tempio. Tamo je Herod Veliki sagradio hram, a postoji i cijelo sveto područje u kojem se nalaze različita svetišta Zeusa, Nemeze, Eha i drugih božanstava. 1980. pronašli su veliki grad, koji je bio Cezareja, glavni grad Filipa. Kad je Herod Veliki umro u 4. stoljeću prije Krista, njegovo su kraljevstvo podijelili na tri. Galileja koja je dana Herodu Antipi, Judeja Arhelaju i Transjordana Filipu, koji je od glavnog grada stvorio Cezareju Filipovu. Filip je ovo mjesto nazvao Cezareja u čast Cezara, rimskog cara, iako je popularno ime Paneas bilo već rašireno. Cezareja Filipova nije samo mjesto bogato prirodnom ljepotom i poviješću. Mjesto čuva uspomenu i na Isusa koji je prolazio ovdje. Prema evanđeljima, Isus je došao u Cezareju Filipovu i pitao učenike što ljudi govore o njemu. Cezareja Filipova mjesto je Petrovog svečanog zavjetovanja. Ovdje je Petar izjavio da je spasitelj Krist, sin Boga živoga. Spasitelj je tada obećao Petru ključeve kraljevstva nebeskog. Ovdje se nalaze i ruševine drevne bazilike posvećene ženi koja je krvarila, a Isus ju je ozdravio. E poi abbiamo un'altra tradizione ancora. Imamo još jednu tradicionalnu predaju koja govori o ženi koja je krvarila i koja je ovdje izliječena. Iskapanjem je pronađena prekrasna crkva posvećena njoj. Bila je to žena koja je već 12 godina patila od krvarenja i koja je rekla: dotaknem li se njegovih haljina, bit ću spašena. Prirodni rezervat uz planinu Hermon čuva područje koje zadivljuje ljepotom i bogatom poviješću.
Na samome kraju lijepi prizori i prava zimska razglednica iz Jeruzalema. U četvrtak 18. veljače Jeruzalem se probudio u bjelini gustoga snijega koji ovdje godinama nije padao. Za sreću je potrebno malo. Snijeg je dao gradu novo ruho te donio sreću i osmijeh na lica odraslih i djece.